Cijeli drugi mjesec pa sve do 7.3.2015. godine možete pogledati u knjižari Rebook izložbu pod temom Astralika Futura. Znači, to je zajednička izložba koja je nastala tako što smo se Tomislav i ja zapitali kako će svijet, čovječanstvo izgledati za nekih 100 do 200 godina. Tako da je Tomislav razvio ideju prema transhumanističkom smjeru, a ja sam odlučila pokazati kako će taj svijet izgledati nakon što transhumanistički smjer u potpunosti se uništi. Znači, zamislila sam jedan svijet i popratila ga slikama u kojem su preživjeli, morali se stopiti sa majkom prirodom, znači stvoriti nekakvu vrstu simbiotske veze, gdje je priroda postala nadređena čovjeku u svakom pogledu. Na ovoj izložbi se predstavljam sa 7 slika koje su crtane uljanim bojama, M na platnu što je na plutu. To je inače moja najomiljenija tehnika s kojom inače radim i crtam. Ja sam zamislila da u daleko, dalekoj budućnosti, kad priroda postane toliko napredna i spontano i uz pomoć nanotehnologije, da se upravo, recimo, inteligencija stabla brine o svojim ukućanima, gdje, recimo, umjesto struje imaš bioluminiscenciju, gdje se žene odjevaju uz pomoć biljnih vlakana koje su samosvjesne, pa onda možeš imati različite dizajne po potrebi. Kako zamisliš? Može se promijeniti boja, može se prekrojiti i tako. Znači, taj jedan u potpunosti svijet gdje čovjek ovisi od biljaka u svakom pogledu. U svakodnevnom životu, što se tiče inspiracije, tu je i mitologija cijelog svijeta, i suvremena znanstvena fantastika, i bajke, i snovi, i srednjovjekovni grimoari, i cijeli fantasy svijet, evo. Stvarno ne mogu nikog posebno izdvojiti jer zaista volim cijeli taj čudnovati svijet fantastike. Kako bi mogao svijet izgledati u nekoj skoroj budućnosti, 100, 200, pa moguće čak i 50 godina. U tom svijetu mi kao organski, kao u organskom obliku više ne postojimo praktički. Razvili smo tu tehniku koju možemo skenirati naše moždane impulse i prebaciti ih u digitalni format. Praktički možemo putovati svjetskom mrežom gdje god želimo, doslovce downloadirati sami sebe u, nazovimo, nekog androida koji izgleda po našoj želji. 7.9. A čujete, nju sam morao naslikati, ona je meni praktički jedan od uzora, kako da kažem, najmoje najdraži lik u cijelom serijalu Voyagera. Osim znanstvene fantastike, ja se većinom radim i fantasy tematiku. Zmaj sam po sebi za mene simbol moći, slobode i mudrosti. I tako da, gledajte, zmaj je u biti neizostavan u bilo koje fantasy priči, tematici, uzori. Prvenstveno Luis Royo, barem po meni jedan od jačih majstora što se tiče realizma. Prvenstveno isto zato što kombinira mnogo tehnika u svojim radovima, kako airbrush, tako i akrile, ulje. Biti u njegovoj slici može gotovo sve moguće tehnike vidjeti, a opet ispadaju skroz realistično i vjerodostojno i ima tu neku dubinu, neku priču u sebi. Jako mi je drago, kogod može izdvojiti vremena, dobrodošao da dođe ovdje, pogleda naše radove. I eto, dapače, imamo Facebook kontakt i sve, mogu nam se javiti ako su ime neko, neke narudžbe ili tako nešto, sve je dobrodošlo.